Biskupi Zagrebačke crkvene pokrajine održali su redovitu sjednicu pod predsjedanjem kardinala Josipa Bozanića, nadbiskupa Zagrebačkog, u biskupijskom ordinarijatu Velikom Kaptolu u Sisku. Razgovarali su o materijalnoj obnovi potresom pogođenog područja. Sisački biskup monsignor Vlado Košić pozvao je biskupe na intenzivniju molitvu i post u nadolazećoj korizmi za sve potresom pogođene u Sisačkoj biskupiji. Sutra pepelnica, započinje korizma, vrijeme pokore, molitve i posta. Mogli bismo reći da mi već to vrijeme pokore živimo. Evo danas je, kažu, 50. dan nakon razornog potresa do 29. prosinca. Ali sigurno je da trebamo intenzivirati molitvu i post. Kardinal Bozanić kazao je kako potresi u Svetom pismu uvijek ukazuju na neki znak, a ne na kaznu. To što se dogodilo bio je znak za sve, da svatko od nas gleda na sebe i na svoj život i svoj odnos prema životu u što široj perspektivi, te odnos prema Bogu. No, najveće zlo je ono koje niječe Boga i bori se protiv njega, ono koje želi ljude podijeliti. Jer otac svake podjele je đavao koji želi ljude podijeliti i posvađati. Gdje se u društvu događa napetost, neprijateljstvo i svađa, tamo je na djelu Sotona, poručio je zagrebački nadbiskup. Svratio je pozornosti na suptilne napade protiv vjernika. Kako je rekao, možda manje protiv predstavnika crkve, a više protiv vjernika na raznim službama. Vidimo da postoji jedna suptilna borba protiv Boga kad se napada one koji žele svjedočiti svoju vjeru u Boga. Kad se želi diskriminirati neke osobe zbog toga što svjedoče da su vjernici, da žele sudjelovati na vjerskim obredima onako kako to vjernicima pripada. Ne govorim o nečemu što se događa u Africi, u Aziji, nego i u nečemu što se događa i u Hrvatskoj i u našem središnjem gradu. Bog je onaj koji spašava i pomaže. Ljubi čovjeka u svakoj prigodi, podsjetio je kardinal. Kongregacija za bogoštovlje i stegu sakramenata objavila je bilješku o čistoj srijedi pepelnici, obredu pepeljanja u vrijeme pandemije. U bilješci je određeno da svećenik izgovori molitvu za blagoslov pepela te ga poškropi blagoslovljenom vodom, ne govoreći ništa. Zatim, obraćajući se svima prisutnima, samo jednom izgovori formulu kako je naznačeno u rimskom misalu. Obratite se i vjerujte evanđelju. Ili, spomeni se čovječe da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Zatim, kad svećenik opere ruke, stavi masku na lice i posipa pepelom one koji mu prilaze ili, ako je potrebno, odlazi onima koji su ostali na svojim mjestima. Ništa ne govoreći, svećenik posipa pepeo po glavi svakog vjernika. U prostorijama nadbiskupskog ordinarijata Vrh Bosanskoga u Sarajevu održana je 38. sjednica Povjerenstva za pripravu sinode Vrh Bosanske nadbiskupije. Između ostalo govorilo se o organizaciji sinode, odnosno o važnosti izbora sinodskih tijela, te je predloženo da se osnuju tri komisije koje bi imale savjetodavnu ulogu – teološka, pravna i pastoralna. Završno je dogovoreno da će sljedeća sjednica povjerenstva biti 23. ožujka. Banjalučki biskup Franjo Komarica uputio je svim župnicima i upraviteljima župa svoje biskupije obavijest da će se u katedrali Svetog Bonaventure u Banjoj Luci u subotu 20. veljače slaviti misa za sve umrle uslijed pandemije koronavirusa u Europi i Banjalučkoj biskupiji. Na taj način pridružit će se velikoj molitvenoj akciji koju je pokrenulo tajništvo Vijeća europskih biskupskih konferencija. Tijekom ovogodišnje korizme slavit će se svakog dana, osim nedjelje, Sveta misa za preminule od pandemije koronavirusa.